to je ETS i zrakoplovstvo. Ja bih riječ dao izvjestiteljici Sunčani Glavak. Nakon toga izvjestitelj Sjeni. Sunčana, izvoli. Hvala, gospodine predsjedniče. Ja bih vam zaželjela dobro jutro. Danas ću vam dati izvješće vezano uz dva izvješća, a to je doprinos zrakoplovstva i koja je i sada na hrvatski. Zakonodavni prijedlog Europske komisije dio je paketa Fit for 55, vidjet ćete i kratku prezentaciju i trebao bi imati izravan utjecaj na smanjenje emisija. Svjesni smo da klimatske promjene predstavljaju globalni izazov i da su već utjecale na naše živote o kojima je govorio uvodno predstavljajući svoje izvješće i kolega Lize. Svjesni smo da klimatske promjene se moraju sagledati iz našeg kuta. Također vidimo da je potrebna i globalna akcija i suradnja kako bi se ublažili učinci klimatskih promjena. Želim ponovo naglasiti, ako možemo prvi slajd, please, can we see the first slide? Želim ponovo naglasiti punu potporu borbi Europske unije protiv klimatskih promjena i našoj predanosti smanjenju neto emisija stakleničkih plinova u cijelom gospodarstvu za najmanje 55% u odnosu na 1990. do 2030. godine i klimatske neutralnosti do 2050. Još jedna stvar koju treba uzeti u obzir i koju danas želim naglasiti je činjenica da zrakoplovstvo čini 2 do 3% globalnih emisija CO2, te da dugoročne projekcije zrakoplovnih aktivnosti predviđaju veliko povećanje prometa. Prije početka pandemije COVID-19 i kao je predviđao da bi se do 2050. emisije iz međunarodnog zrakoplovstva mogle utrostručiti u odnosu na 2015. godinu, a na razini Europske unije zrakoplovstvo je činilo 3,7% ukupnih emisija CO2, kao što možete vidjeti i na slajdu. Stoga vjerujem da su potrebne konkretne i primjerene mjere za smanjenje emisija iz zrakoplovstva kako bi doista bili u skladu s europskim propisom o klimi te obvezama iz Pariškog sporazuma. Europska unija je globalni lider u borbi protiv klimatskih promjena, a klimatske obveze i ekološke ambicije iz Pariškog sporazuma ne mogu se postići samo djelovanjem Europe, toga smo svjesni. Stoga smatram da je potrebna konkretna akcija i suradnja na globalnoj razini. Međutim, Europska unija nastavit će voditi svojim primjerom u borbi protiv klimatskih promjena u skladu s europskim propisom o klimi. Možemo na sljedeći slajd, please next slide. Što se tiče točaka koje su uključene u nacrt izvješća ETS Aviation, za početak želim reći da je opseg EU ETS-a za zrakoplovni sektor izvorno trebao pokrivati sve letove, one izvan i unutar europskog gospodarskog područja. EU je odlučio zadržati geografski opseg EU ETS-a ograničenim na letove unutar EEP-a, što je također poznato kao mjera Stop the Clock, a sve u nastojanju da podrži uspostavljanje međunarodnog sustava i omogući i kao da predstavi globalnu mjeru za smanjenje emisija. Mjera Stop the Clock ističe 31. prosinca iduće godine i moramo pronaći pravi balans za razdoblje nakon toga. Prijedlog komisije u vezi s opsegom EU ETS-a i korzije je zadržati trenutno pokrivenost EU ETS-om, dakle letovi unutar EGP-a, uključujući odlazne letove za Švicarsku i Ujedinjeno Kraljevstvo, i primijeniti korziji pristup neutralizacije za letove koji trenutno nisu obuhvaćeni EU ETS-om. Dakle, letovi u ili iz trećih zemalja koje sudjeluju u korziji. U nacrtu izvješća odlučila sam zadržati opseg kako je predložila komisija. Također, komisija predlaže ugrađenu fallback poziciju opsega za one zemlje koje ne primjenjuju korziju,
Do početka obvezne faze 2027. dakle primjenjivat će se ETS i u tom pogledu podržavam prijedlog komisije. Next slide please. U nacrtu izvješća svojim amandmanima naglasila sam potrebu za snažnijom korzijom koja odgovara svrsi, koja mora biti dio rješenja i pomoći u ispunjavanju obveza Unije prema Pariškom sporazumu. Zato želim istaknuti kako će biti važno postići što veći broj zemalja sudionica i osigurati implementaciju korzije u tim zemljama i to najkasnije do 2027. godine kako bi se povećala i transparentnost i dobra suradnja s trećim zemljama u tom kontekstu. Govoreći o aspektu transparentnosti unutar prijedloga, u svojim amandmanima naznačila sam da bi države članice i Europska komisija trebali objaviti svoje podatke o emisijama po zrakoplovnim prijevoznicima na način koji će biti prilagođen korisniku. Sljedeći važan dio nacrta izvješća kojeg se želim dotaknuti jest postupno ukidanje besplatnih emisijskih jedinica. U tom kontekstu prijedlog komisije predviđa postupno ukidanje tijekom 3 godine s prelazom na puno trgovanje emisijskim jedinicama na dražbama 2027. Ja sam predložila ubrzanje postupnog ukidanja besplatnih emisijskih jedinica za 1 godinu i prijelaz na puno trgovanje emisijskim jedinicama na dražbama 2026. Ubrzano ukidanje besplatnih emisijskih jedinica za zrakoplovni sektor za 1 godinu s 2027. na 2026. i stvorit će dodatne emisijske jedinice u razdoblju do 2030. u usporedbi s prijedlogom komisije i predlažem da se te dodatne jedinice stave na raspolaganje kako bi se izbjegao međusektorski korekcijski faktor. O međusektorskom korekcijskom faktoru jučer smo podijelili dokument sa svim izvjestiteljima u sjeni s detaljnim objašnjenjem kako stoje stvari iza ove ideje, koja stoji iza ove ideje. Kao što je vidljivo iz dokumenta, postoji veza između izvještaja ETS i ETS Aviation kako bi se postiglo izbjegavanje međusektorskog korekcijskog faktora. S tim u vezi možemo navesti i vezu izvještaja ETS Aviation s izvještajem Refuel Aviation, što nam samo pokazuje međusobne veze između izvještaja, ali paralelno stvara i veliki izazov. Next slide, please. Prelazeći na sljedeći dio nacrta izvješća, želim naglasiti kako zrakoplovna industrija ima ograničen broj mogućnosti za smanjenje emisija, ali ključnu ulogu u tome mogu imati inovacije u sektoru. Zato predlažem da se značajan iznos inovacijskog fonda namijenjen projektima podrške inovacijama i novim tehnologijama u zrakoplovnom sektoru, naglašavajući područje održivih zrakoplovnih goriva i razvoja motora. Na kraju dijela o ETS Aviationu želim reći da eventualna nova opterećenja za potrošače, zrakoplovni sektor i povećanu industriju moramo pokušati svesti na minimum i proporcionalnu razinu te pokušati pronaći balans u tom pogledu. I posljednji slajd, izvještaj CORSIA Notification. Želim istaknuti kako prijedlog komisije uvodi izmjenu zrakoplovnih pravila u EU ETS-u radi provedbe obavijesti država članica zračnim prijevoznicima sa sjedištem u Europskoj uniji, neutralizaciji za 2021. godinu prema korziji. Ovaj prijedlog je privremena mjera koja se odnosi samo na korziju jer je malo vjerojatno da će prijedlog ETS Aviation biti na snazi do datuma korzije obavješćivanja. Kao što znate, to je 30. studeni ove godine. Operateri zrakoplova će u odnosu na 2021. najvjerojatnije imati nultu neutralizaciju unutar korzije radi pandemije COVID-19. Smatrat ću ovo tehničkim izvješćem, dakle privremene prirode, jer njegova je svrha zapravo osigurati usklađenost s ICAO-om u pogledu razine neutralizacije u odnosu na prošlu godinu. Hvala još jednom Peteru na suradnji, golemim naporima, hvala ostalim kolegama na svim prijedlozima, ostalim kolegama izvjestiteljima. Proces koji je pred nama sigurno mora biti proces suradnje, proces puno kompromisa, posao nije lagan, ali vjerujem da je svima cilj zajednički. To bi bilo sve s moje strane za sada, ovdje ću zastati, veselim se vašim komentarima i sve ću ih naravno komentirati. Hvala vam lijepa.